Ja bih počeo svoje izlaganje ili glasno razmišljanje, bolje rečeno, sa dvijema frazama na koje ne polažem autorska prava jer ih nisam ja izmislio. Jedna kaže da smo se od 90-ih do danas izborili za slobodu medija, a se nismo izborili za slobodu novinarstva. Druga još zabrinjavajuća kaže cenzura nije nestala, ona se samo sad drugčije zove, sada se zove uređivačkom politikom. U tom smislu, gledajući ovu izložbu, imamo nekoliko školskih primjera koliko zapravo ono što se objavljuje u novinama nije samo produkt, dakle, rada pojedinih novinara, nego i njihovih urednika. Kao jednu fusnotu, evo, postavio bih jedno otvoreno pitanje. Dakle, većina ljudi ovdje će znati nabrojati jedan poveći broj što uglednih novinara, što zloglasnih novinara, dakle, nekakvih eksponiranih medijskih djelatnika. Pokušajte se međutim sjetiti za koliko znate imena ljudi koji su ne nužno glavni urednici novina, ali i to i pitanje koliko biste se ih sjetili, ali recimo urednika pojedinih rubrika. Ja sam u petak bio na jednom drugom ogromnom stolu koji se bave kulturom u medijima i shvatio da ja zapravo ni za jedne dnevne novine ne znam tko su uopće urednici kulturnih rubrika. Pa onda pokušajte se sjetiti tko su urednici unutarnje politike, crne kronike, gradske rubrike, dakle, tko su ti ljudi? Njihova imena su uglavnom nepoznata javnosti iz vrlo jednostavnog razloga. To najčešće nisu ljudi koji su nešto napravili kvalitetnim novinarstvom, nego su došli na svoje pozicije upravo zato što su bili poslušni nekima iznad sebe. Koliko god to bilo na ovom mjestu nepopularno, moglo bi se reći nekoliko stvari u obranu Jutarnjeg lista. Dakle, nije da su baš u Jutarnjem listu izlazili samo ovakvi članci koji su, dakle, vrlo očito pristrani. Bilo je naravno i drugčijih mišljenja. Problem je međutim u tome što uređivačka politika Jutarnjeg lista vrlo vješto manipulira javnošću u smislu stvaranja privida demokratičnosti, stvaranja privida zastupanja javnog interesa. Školski primjer, i to je zapravo jako dobro na ovoj izložbi, dakle ova kampanja koja se zvala, kako ono bijaše, Moja Hrvatska. Mislim, koliko je ta kampanja besmislena, pokazuje se to da, sjeća li se itko te kampanje? Ok, netko se sjetio kad ju je stavio na ovu izložbu, ali ja sam na nju potpuno zaboravio. I da li itko zna što je ta kampanja postigla? Ja ne znam, možda ako netko zna, neka mi odgovori. Kako se još manipulira, dakle, novinarskim tekstima? Dakle, bilo je i tekstova koji su zagovarali javni interes oko Cvjetnog trga, bilo je tekstova koji su zagovarali besplatno školovanje. Međutim, valja samo usporediti koliko je takvih tekstova bilo najavljeno na naslovnoj stranici. Koliki su prostor oni fizički dobili u Jutarnjem listu, na kojem mjestu su objavljeni, nije naravno svejedno da se nešto objavi na 5. ili 50. stranici. Dapače, što je vrlo zanimljivo dijagnosticirano u jednom slučaju ovdje, to je onaj članak, samo da ne izmišljam, profesori se pobunili protiv nove studentske blokade, maltretirate nas, dosta je bilo vaših egzibicija. To je recimo primjer teksta koji je novinarski relativno uredno odrađen, ali i školski primjer manipulacije opremom teksta. Naime, oprema teksta navodi na pomisao da su sad svi profesori pobunili ili većina i da je to nekakav većinski stav profesora, kao što nije i to dobro znamo. Također je zanimljivo, meni je bio zanimljiv jedan članak koji nije ovdje stavljen kao jutarnji, ali kao udarni, ispričavam se, ali je znakovit. Dakle, u onom bloku
o kampanji Moja Hrvatska, dakle stavlja na onaj tekst kako se, eto, Šola pridružio toj akciji. Na toj istoj stranici se nalazi jedan znakovit tekst, znakovitog naslova, prestanite studirati humanistiku. Neka me netko pokuša uvjeriti da je to slučajno. Kad se čita u kontekstu što se sve objavljuje na istoj stranici, meni je recimo vrlo simpatičan slučaj, dakle, ovdje je istaknut tekst koji ima naslov trenutak gdje je ono nešto reakcionarno. Da, besplatno školstvo je reakcionarna ideja. Ja ne znam što bi sve moglo biti reakcionarno, ne, ali kao zrnce za razmišljanje ili barem za razgovor uz kavu, bih rekao da se na toj istoj stranici pojavljuje kolumna pod naslovom Kako glasovati, koju piše Živko Kustić. Da, to je Jutarnji list. Naravno, ne treba sve svoditi na Jutarnji list. Jutarnji list je naravno paradigmatski, ali ono što se može iščitati na stranicama Jutarnjeg lista je nešto što se na slične načine može čitati u Večernjem listu i u Slobodnoj Dalmaciji. Novi list je još među dnevnim novinama posljednja, ajmo reći, fronta otpora. Pitanje je samo koliko će dugo taj otpor opstati. Zaključno, dakle, problem jest u uređivačkim politikama, ne nužno u novinarima samima. Koliko Jutarnji list drži do svojih novinara, ilustrirat samo jednim primjerom koji nema veze izravne sa ovom pričom, ali mislim da možda ipak ima. Činjenica da je pretprošle godine bila među ostalim obilježena nizom fizičkih napada na novinare zbog njihovog pisanja. Najpoznatiji slučaj je, dakle, ubojstvo Ive Pukanića, međutim drugi najpoznatiji slučaj je premlaćivanje kolege Dušana Miljuša iz Jutarnjeg lista. Koji medij je prvi odustao od te priče? Jutarnji list. Toliko. Hvala.